Dobrodošla ljubavi, moramo se spustiti. Niz ovaj slav života danas malo krene, a ti veslaš kraj mene. Dobrodošla ljubavi, moramo se spustiti. Pokraj svake sebe što nam mlađu grebe, pa se vraći dogodne. Pomen Bosna i Hercegovina ima veliku sreću sa svim onim što ima. Posjedujemo jedno nacionalno blago, prirodnim resursima s kojima se vrlo malo država u svijetu nešto hvali. A u to nacionalno blago bi svakako ubrojala i njene ljude. Tako da gledajući iz te perspektive definitivno mi imamo pravo i trebamo. Znači, odgovornost i obavez da proslavimo Dan sreće. Ovo je prilika da se družimo i u stvari ovo je jedna od naših zadaća svi u nas skupa, posebno nas koji radimo kad je u pitanju zaštite okoliša i unapređenje cjelokupnog područja kad je u pitanju Nacionalni park Una i općina Bihać, je ulaganje u edukaciju, odnosno u mlade ljude, odnosno djecu koji će sutra biti i nosioci aktivnosti i aktivnosti kad je u pitanju i ovaj kraj, a i ova država. Dan u životu, pošto je prvi put u BiH došao Dan sreće. I sa tim danom će biti manje siromašnih i nadam se da će biti manje siromašnih i da će oni bogati ljudi osjetiti bol koju su osjetili siromaši. Jako sam sretna u Nacionalnom parku Una. Dan sreće je jedan predivan dan u kojem su svi sretni. Iz ovaj slav života danas malo krene, a ti veslaš kraj mene.